Dobar večer, dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje. Hvaljen Isus i Marija. U još jednoj emisiji Sitan kamen do kamena govorimo o važnim i zanimljivim detaljima iz tradicijske kulture. Večeras posebno govorimo o elementima nematerijalne kulturne baštine koji su zaštićeni na UNESCO-vim listama svjetske zaštićene baštine. Upoznaćemo koji je put za zaštitu jednog kulturnog nematerijalnog dobra. Zaštita nematerijalnih dobara vrijedan je način i trajni dokaz kako je naš narod kroz svoju povijest baštinio određeni autentični narodni izričaj. O ovoj iznimno važnoj temi razgovaramo sa našom gošćom. Gošća večerašnje emisije Sitan kamen do kamena je docentica doktorica znanosti Mirela Hrovatin, viša stručna savjetnica u Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske i vanjska suradnica Hrvatskog katoličkog sveučilišta u Zagrebu. Sve večerašnje tradicijske pjesme odabrala je naša večerašnja gošća. Čuti ćemo 4 glazbena primjera koji pripadaju zaštićenim oblicima nematerijalne kulturne baštine svijeta, a sve su naša dobra hrvatska tradicijska pjevanja te primjer pjevanja sa Kupresa. Na samom početku večerašnje emisije čuli smo Klapu Dišpet, pjesma Šibenska molitva sa albuma Klapa Gospi Sinjskoj iz 2017. godine. Šibenska molitva je najstarija hrvatska pjesma zapisana na latinici, u stvari molitva Blaženoj Djevici Mariji. Tijekom razgovora čuti ćemo 3 napjeva. Prvi napjev, Zaspaj Pave iz Istre u izvođenju istarskog etnobenda Ščike i Kuda Zlatela. Obradu pjesme uradili su Noel Šuran i Đordano Višković. Noel Šuran jako je vrijedan istraživač i pjevač istarskog dvoglasja i jako dobro predstavlja tu vrstu pjevanja u suvremeno vrijeme. Druga pjesma koju ćemo čuti od Kiće Slabinca, I kada umrem, pjevat će Slavonija, u čast i spomen velikog umjetnika koji je na tako poseban način učinio mnogo za promociju još jednog hrvatskog tradicijskog bisera, tamburaške glazbe. Treća pjesma bit će sa Kupresa. Nećemo ju posebno najavljivati jer želimo da kroz razgovor saznate zašto je iz čitave Bosne i Hercegovine naša gošća izabrala baš pjesmu sa Kupresa. Uživajte u večerašnjoj emisiji. Dobro večer, draga Mirela. Dobro večer i hvala na pozivu i hvaljen Isus i Marija. Hvala i vama i dobrodošli na valove radio postaje Mir Međugorje. Prije svega želim vas pitati jedno privatno pitanje. Je li prvi put da ste na našim valovima? Na vašim jesam prvi puta i drago mi je to da možemo podijeliti i ova znanja sa javnošću vašom. Drago mi je i drago mi je posebno što ste dobili i odobrenje od vašeg ministarstva za ovaj razgovor, tako da nam se obraćate i u ime Ministarstva kulture i medija Vlade Republike Hrvatske. Tako je, svaka podjela naših znanja i iskustava je i ujedno jedna vrsta i međunarodne suradnje. Idemo na naše teme. Što je to nematerijalna kultura?
Obzirom da nam je ovo termin koji je relativno mlad, pa ljude često ne razumiju što to u stvari znači, možete li nam pobliže reći što je to nematerijalna kultura? Znači, nematerijalna kultura ovako u jednom širem smislu obuhvaća sve ono što čovjek stvara kao svoju duhovnu i tradicijsku kulturu. To su sva ona znanja, umijeća i vještine koje je stekao od svojih predaka, najčešće u svojem obiteljskom okruženju te u svojoj zajednici u kojoj živi. Te tradicije su povezane naravno s načinom života i stanovanja, ali i izradom različitih uporabnih i ukrasnih predmeta. Vezane su i uz blagdane, uz raznorazne svečanosti, znači uz našu vjeru i uvjerenja. S druge strane, opet imamo i malo uži jedan termin, a to je nematerijalna kulturna baština i to je prema UNESCO-voj konvenciji o zaštiti nematerijalne kulturne baštine i zakonu koji svaka zemlja u stvari donosi na svojem području, sve ono što stanovnici nekog područja, ali i stručnjaci iz znanstvenih i državnih institucija prepoznaju kao nešto posebno vrijedno i što je oblikovalo identitet nekog područja, što se može u stvari izdvojiti i dodatno promovirati. To može biti i neki običaj, stari obrt, tradicijske pjesme, ples, neka određena tradicija, kao što sam rekla, vezana uz vjerske blagdane, pa onda razna znanja iz prošlosti koja su do danas ostala prisutna vezano uz odnos i prema zemlji, dakle i sva ona znanja oko recimo tradicijske poljoprivrede i slično, ali i ona usmena tradicija, sve one usmene priče, bajke, legende i slično što su nam pričali naši stari. Recimo samo jedan primjer da je i Hrvatska jedina u svijetu koja i kao nematerijalnu kulturnu baštinu prepoznaje i lokalne govore, dakle i razne svoje dijalekte kao jednu od tih kategorija. Čuti ćemo tijekom naše emisije elemente nematerijalnih dobara koje je Hrvatska već zaštitila na popisu svjetskih nematerijalnih dobara pri UNESCO. Koliko je elemenata nematerijalnih dobara zaštitila Republika Hrvatska do sada? Do sad je ukupno na UNESCO-voj svjetskoj listi nematerijalne kulturne baštine zaštićeno 17 elemenata iz Republike Hrvatske i to je u stvari rezultat jednog sustavnog pristupa zaštiti tradicijske baštine, ali i suradnji Ministarstva kulture i medija sa vanjskim stručnjacima, suradnja i sa našim povjerenstvom za UNESCO, povjerenstvom za baš nematerijalnu baštinu i različitih drugih službi koje su radile na tome. Ukupno je u našem nacionalnom registru kulturne baštine upisano preko 170 nematerijalnih kulturnih dobara, tako da je i to jedan poveći broj. Tu je dakle od tih 170 odabrano tih 17 kulturnih dobara koja se posebno ističu i koja su bila nekako procijenjena od strane i stručnjaka, ali i lokalnih zajednica kao jako bitna da se pojave eto i na toj svjetskoj listi. Pa onda tu imamo i Festu Svetog Vlaha u Dubrovniku i procesiju za križe na otoku Hvaru, pa čipkarstvo i sve tri vrste naše čipke koja je predstavljena isto na toj međunarodnoj razini, pa različite vrste pjevanja kao što je ojkanje, klapsko pjevanje, bečarac i slično i druga neka znanja i običaji. S obzirom da znam da ste i vi, gospođo Mirela, zaljubljenica u naša nematerijalna dobra i tako lijepo skrbite pri ministarstvu o našim nematerijalnim dobrima u Republici Hrvatskoj, mi ćemo kroz cijelu emisiju po vašem izboru slušati glazbu i naša nematerijalna dobra. U sljedećem trenutku čuti ćemo jedan od njih. All right.
na nine naj zaspaj pave. Zaspaj pave pod orihom hlade na naj. Stani pave, stani pave, rosa na te pade na nine naj. Stani pave, stani pave, rosa na te pade na naj. Vraćamo se u emisiju Sitan kamen do kamena. Nakon predivnog primjera nematerijalnog hrvatskog kulturnog dobra, glazbenog nematerijalnog dobra, u razgovoru smo i dalje sa našom dragom gošćom, gospođom Mirelom Horvatin. Idemo dalje. Zanima nas kako ide proces zaštite u Republici Hrvatskoj. Rekli smo 17 ih je zaštićeno. Koji su to glazbeni oblici? To nam je zanimljivo. Pa eto, da, 17 ih je, kao što sam rekao, zaštićeno na tom UNESCO svjetskom popisu, to je takozvani reprezentativni popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Već sam ih i nabrojala, dakle, to je glazbeni izričaj ojkanje i klapsko pjevanje i bečarac kao i vokalno-instrumentalni napjev s područja istočne Hrvatske i dvoglasje tjesnih intervala Istre i Hrvatskog primorja. Naravno da i neki drugi naši oblici poput procesije za križe na otoku Hvaru također u sebi sadržavaju i primjerice gospin plač, pa onda u tome eto, je nekako i ta kompleksnost te nematerijalne baštine. Upravo iz tog razloga taj proces zaštite obuhvaća i inicijativu lokalne zajednice, ali i evaluaciju stručnjaka iz različitih znanstvenih i stručnih institucija kao što su muzeji, znanstveni instituti, druge neke institucije koje su možda prisutne u lokalnim sredinama.
takav jedan prijedlog koji dođe do Ministarstva kulture i medija se pomno valorizira, dakle pregledava i daju se određene sugestije kako bi ga se trebalo točno kategorizirati. Dakle, ponekad će to biti kategorizirano kao običaj, ponekad kao pjesma, kao ples, ponekad je to obrt itd. Naravno, tu onda dolazi i opis samog dobra, koliko god je moguće i povijesna njegova pozadina, ali i nekakva budućnost i te mjere zaštite koje su jako bitne. Ministarstvo kulture i medija jest upravo ono državno tijelo koje provodi službeno tu zaštitu nematerijalne baštine, pa se onda i preko različitih naših konzervatorskih odjela koji se nalaze diljem Hrvatske u svakoj županiji, ti prijedlozi zaprimaju i na taj način dalje obrađuju. Ono što je vrlo važno je da se na kraju takav jedan službeni dokument, dakle kao pravni dokument rješenja o zaštiti, šalje ponovno nositeljima u lokalnu zajednicu i oni ga tada mogu koristiti za svoje potrebe, dakle i za planiranje različitih projekata očuvanja i promociju svoje baštine. Nakon toga tek ide i procedura za upis na UNESCO-ve svjetske popise. Kao što sam rekla, nije samo jedan, tu je dakle tri popisa za nematerijalnu baštinu. Jedan je taj reprezentativni, drugi je onaj na koji idu dobra kojima je potrebna hitna zaštita koja su jako ugrožena. Na tome je primjerice naše ojkanje. I treća jedna lista se zove registar dobrih praksi očuvanja, dakle gdje su dobri primjeri kako treba brinuti o nematerijalnoj baštini i čak Hrvatska i na toj listi ima naš projekt Ekomuzeja Batana iz Rovinja. Tako da i tu postoji određena procedura, ide se prema UNESCO-u sa posebnim obrascima, to se sve ispunjava, na tome rade i stručnjaci i državna tijela i kao što sam rekla sami nositelji te baštine, sama lokalna zajednica. Ono što je zanimljivo, Hrvatska ima na sva tri popisa svoje elemente, je li tako, kako sam ja shvatio iz našega razgovora. A može li, već sam čuo da može, nositelj nematerijalnog kulturnog dobra aplicirati sam za zaštitu? Znači, što je to potrebno? Potrebno najosnovnije da se javi prvo vama u ministarstvo. Recimo, član sam jednog kulturno-umjetničkog društva, imamo jedan super korak koji želimo zaštititi na svjetskoj listi baštine. Možete li u par koraka objasniti kako bi to mogli najlakše uraditi? Tako je. Ja mislim da ovdje ne govorim samo za Hrvatsku, nego i sve naše susjedne zemlje, pa tako i Bosnu i Hercegovinu, da u stvari svaka pravna ili privatna osoba, dakle građanin te određene države, može predložiti zaštitu neke svoje tradicije, dakle svoje one nematerijalne baštine koju osjeća kao bitnu, kao nešto što bi izdvojio iz tog cijelog jednog područja svoje jedne kulturne baštine. Ono što je zanimljivo, znači nije bitno u stvari na neki način tko predlaže, nego na kraju kada se takav jedan prijedlog dobro pregleda i evaluira, onda se nastoji s te stručne strane obuhvatiti i sve druge nositelje te iste baštine kako bi se sve nekako uključilo, dakle da se ne bi nekoga izostavilo i da bi svi imali pravo na korištenje te baštine. Tu je potrebno razlikovati zaštitu nematerijalne kulturne baštine kao jedne tradicije određenog područja od zaštite autorskih i intelektualnih prava. Ta druga prava u stvari zadiru u tržište, pa svi oni koji se planiraju baviti, primjerice prodajom i plasmanom određenih proizvoda koji se temelje na tradiciji, morali bi dodatno zaštititi svoje proizvode kod posebnih državnih tijela koja to reguliraju. U Hrvatskoj je to primjerice Državni zavod za intelektualno vlasništvo, a za prehrambene proizvode je to Ministarstvo poljoprivrede. Tako u stvari svaka država ima svoj jedan takav sustav. Interesantno je i to da prijedlog mogu prijaviti i pripadnici bilo koje manjine, što je nama jako isto važno, da se i njima daje pravo na prepoznavanje te njihove baštine i na taj način se priznaje i njihovo sudjelovanje ukupnosti kulture unutar jedne države.
kod nas je taj primjer upravo umijeće izrade rovinjske batane kao jedne maritimne baštine zajednice Talijana u Rovinju. Osim Talijana, naravno da su i svi ostali građani Rovinja nositelji te tradicije, ali eto, nekako su Talijani ti koji su, ajmo reći, najviše zastupljeni. Znamo da je nedavno zaštićeno jedno hrvatsko kulturno dobro, manjinsko kulturno dobro, ukoliko sam dobro upoznat. Znam za Mađarsku, dakle, pokladni običaj Buše, koji je običaj naših Hrvata, koje su tamo upravo nacionalna manjina, je čak upisan eto i na UNESCO-ov popis. Da, to su te dobre stvari koje se događaju prilikom kulturne suradnje između različitih ministarstava državnih, različitih država. A kakva je vaša suradnja sa kolegama iz Bosne i Hercegovine? Evo, znamo da je nadležnost u Bosni i Hercegovini na Ministarstvu civilnih poslova, s obzirom da nemamo državno ministarstvo kulture. Tako je, tako je. Pa eto, dugi niz godina Bosna i Hercegovina i Hrvatska ostvaruju stvarno odličnu suradnju na upravo razini tih nadležnih ministarstava. Također vrlo dobro surađujemo i sa stručnjacima preko znanstvenih i stručnih institucija. Tu su onda i gostovanja na različitim konferencijama, seminarima, razmjena podataka i znanja. Također, svi smo članovi UNESCO-ovog centra takozvane druge kategorije za nematerijalnu kulturnu baštinu jugoistočne Europe, koji se nalazi u Sofiji u Bugarskoj, tako da smo i tu dolazili u određene kontakte. A i na lokalnoj razini, mislim i na razini samih nositelja, da imamo jako jednu aktivnu povezanost, pa onda znamo i za ta gostovanja različitih kulturno-umjetničkih društava i udruga i na taj način se u stvari izmjenjuju ta iskustva na očuvanju vlastite baštine. Jel? Posebno što se mene tiče, to ja sam sa svojom imenjakinjom Mirelom Cečić jako dobro surađivala, tako da je ona isto dosta dala veliki obol tome u samoj Bosni i Hercegovini. Po meni ostaje još dosta prostora upravo za intenziviranje te suradnje između Hrvatske i Bosne i Hercegovine i nadam se da će s vremenom i to biti dodatno potaknuto, pogotovo nakon ovog svima teškog korona razdoblja koje možda eto generira i neke nove ideje i aktivnosti na očuvanju nematerijalne baštine. Umrem, pjevat će Slavonija, stara mati žita i šuma, široka ravan, pradavna Panonija, kad zapjeva i sunce silazi suma. Pjevaj, majko ratara i bekrija, pjesmu ovu što nam život vara, konje vrane kad osedla šokadija, vriste pjesma od plamena i žara. Pjevaj, majko ratara i bekrija, pjesmu ovu što nam život vara, konje hrane kad osedla šokadija, prisne pjesma od plamena i žara. Pjeva, gdje mi je Slavonija,
srnica klasa i oluja ravni. Ustan stara, to je pjesma tvoja, što pjevaju kosci i ratari davni. Pjevaj, majko, ratara i pekrija, pjesmu ovu što nam život vara, konje vrane kad osedlašo kadija, prisne pjesma od plamena i žara. Pjevaj, majko, ratara i pekrija, pjesmu ovu što nam život vara, konje vrane kad osedlašo kadija, vrisne pjesma od plamena i žara. Kada bi vas upitao koji su benefiti zaštite nematerijalnih dobara, što biste mi rekli? Zašto ih uopće zaštićivati? Evo, znamo da mnoge države se trude da sačuvaju svoje nematerijalna dobra, ali i što znači jednoj lokalnoj zajednici, jednom malom, da kažem, kulturno-umjetničkom društvu, koji je benefit zaštite njegovih dobara? Dakle, prvenstveno tu je prepoznavanje upravo te vrijednosti baštine. Često se znamo susresti sa tim osjećajem da je to jedna seoska tradicija, pa onda ljudi možda nevoljko to ističu u nekim, recimo, razvojnim projektima. No upravo upisima na nacionalne i UNESCO-ve popise podiže se ta svjesnost o važnosti te baštine na određenom području i na taj način se doprinosi i njezinom nekako priznavanju kao jednako vrijednom i bilo kojoj drugoj kulturnoj baštini, uključujući i spomenike kulture i slično. Drugi benefit je upravo taj sustav mjera zaštite koji se osigurava. To je s jedne strane daljnje prenošenje na mlađe generacije. Znamo da sva ova silna globalizacija udaljava tu međugeneracijsku neku solidarnost i komunikaciju između starijih i mlađih, pa se onda sa tim zaštitama stvaraju određene mogućnosti za edukaciju, bilo da je to u formalnom obliku u školama, bilo da je u neformalnom obliku, dakle kroz nekakve radionice ili preko udruga ili preko društava i slično. Tu je onda naravno negdje i ta financijska potpora koja dolazi i od strane države, ali još važnije i od lokalne zajednice, dakle od općina i gradova koji prepoznaju tu važnost i na taj način se ujedno podiže kvaliteta života na nekom području. Tu se javlja onda i osjećaj pripadnosti tom jednom društvu, dakle ta jedna društvena kohezija i zajedništvo, a onda nadalje se to nadograđuje i na turizam i na suradnju i unutar države, dakle različite udruge mogu surađivati, a i naravno onda i na toj međunarodnoj razini. Nekako imam osjećaj, bar kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini, da nismo dovoljno iskoristili naša nematerijalna dobra u obrazovnim našim procesima, u školskom sustavu. Kakvo je stanje u Republici Hrvatskoj što se toga tiče? Pa tu se, dakle, uključilo dosta u samo gradivo redovno. Primjerice, u osnovno školsko gradivo je informacija dana učenicima na toj razini i oni mogu u stvari prepoznati te različite oblike i nematerijalne, ali i materijalne baštine. Mi imamo i desetak spomenika kulture i prirode na UNESCO-oj svjetskom tom popisu kulturne baštine, tako da tu smo na toj jednoj razini pokriveni. A naravno da sve u stvari ovisi i o entuzijazmu pojedinaca i opet se vraćam i na tu lokalnu zajednicu gdje postoji određena potpora i općine i dakle vlasti,
ali i svih tih udruga, pa čak i privatnog sektora, onda se mogu i pokretati malo dugoročniji i ozbiljniji projekti koji će uključivati onda i mlađe. Dobro je jako surađivati i primjerice sa srednjim školama, posebno onima koje imaju strukovno obrazovanje i slično. Tako da mislim da treba to i dalje razvijati, tu sad ovisi o svima i o stručnjacima da to još više promoviraju, ali i o samim učiteljima, nastavnicima i profesorima koji to još mogu dodatno koristiti. Ali je to jako važno i radi budućnosti pojedinih oblika nematerijalnih dobara koje nalazimo u lokalnoj zajednici o kojem god području da govorimo. U jednoj od sljedećih emisija imat ćemo jedan primjer, izvrstan primjer iz prakse, baš iz Republike Hrvatske, iz područja Garešnice, gdje jedna mlada obitelj izvrsno radi na očuvanju nematerijalnih dobara, pa su ju u proteklom periodu dobili jedan i europski projekt. To mi je u uvodu sljedeće pitanje o europskim projektima. Koliko je veća mogućnost za europske projekte prilikom procesa zaštite, odnosno nakon što zaštitimo određeni kulturni nematerijalni element na svjetskoj listi, je li onda veća mogućnost da lokalna zajednica ima neke benefite kroz europske projekte? Svakako da jest. Dakle, tu se javlja upravo ta svijest o tome da je potrebno dalje razvijati određene projekte, ovisno o potrebama naravno pojedinog mjesta, naselja, sela i tako dalje. I tu dolazi do izražaja ta kreativnost u kulturi, jer niti tradicija nije statična. Dakle, nju je potrebno i dalje koristiti i razvijati. I na taj način ona u stvari ostaje živa i postaje temelj za taj jedan dobar razvoj. A onda tu dolazi i pitanje solidarnosti i tolerancije, pa onda i humanitarnog rada koji se može provesti kroz takve projekte. To su posebni onda ciljevi ovisno o europskim natječajima, to sad sve ovisi. Tu se može uključiti ugrožene skupine ljudi, osobe s posebnim potrebama, pa treću dob, dakle umirovljenike i slično. A što se tiče mladih, tu se onda donekle mogu riješiti problemi iseljavanja, pa i problemi nasilja i slično, a mogu se čak i otvarati radna mjesta. Naravno da je tu važno i umrežavanje pograničnih područja između različitih država i povezivanje po određenim vrstama baštine. Jedan dobar primjer isto tako europskog projekta je takozvani projekt Kulturna ruta Bečarca i Gange, upravo u suradnji grada Pleternice iz Hrvatske i općine Tomislavgrad iz Bosne i Hercegovine, gdje je dobiveno preko 2 milijuna eura u razdoblju od 2017. do 2019. godine. Tu se radilo i na prezentaciji Bečarca i Gange, na organizaciji različitih kulturnih događanja, manifestacija i slično, ali i na razvoju ruralnog tog seoskog turizma i ponudi originalnih lokalnih proizvoda. U vašem ministarstvu postoji čak i odjel koji se izravno bavi sa ovim temama europskih projekata. Kako se može javiti vašim kolegama možda za neku pomoć nekoj iz manjih lokalnih zajednica koja ima težu mogućnost da napisati jedan projekt prilikom savjetovanja? Evo. Pa tako je, može se, dakle to je jedan posebni odjel u ministarstvu, svi kontakti su dostupni preko mrežnih stranica Ministarstva kulture i medija. Tako da u tom slučaju, ako je bilo tko zainteresiran, može se javiti. Ja vjerujem da je isti slučaj i u Bosni i Hercegovini, već ovisno u kojem od ministarstava postoje stručnjaci, a u okviru isto i županijskih i lokalnih čak, dakle, nadležnosti postoje opet određeni stručnjaci kojima se može javiti. To je najčešće obično dobro početi već upitom samoj općini ili gradu gdje određena osoba živi. Tu su i takozvani lagovi, dakle lokalne akcijske grupe i slično, koji se onda bave upravo tim razvojem tih projekata i pripremama te sve silne i dokumentacije. Ovanicom strave rosu stresa ako si Vaša Ilijansa kupesa, ko si Baša Ilijansa kupesa, mladi kosar, zašto
kosa, dođi mala do kosa, dođi mala do livare, da liči moja de. Mladi kosa, coštra kosa, dođi mala do kosa, dođi mala do livade, da liči moja de. Kovanica polegla po travi, kaže, mala, da sam kosa spravi. Povodom našem razgovoru bila je i sjednica koja će se održati sada u mjesecu prosincu UNESCO-ovog tima za prijem novih elemenata nematerijalnih dobara. Nadamo se da će kroz tih sljedećih par dana kada bude izbor novih nematerijalnih dobara biti uvrštena i kupreška kosidba s kojom je Bosna i Hercegovina ove godine aplicirala. Što nam možete o tom reći? Eto, meni je osobno drago da sam mogla kao stručnjak i znanstvenik sudjelovati upravo i na samoj pripremi nominacije. Dakle, pomogla sam i stručnjacima da se puno jasnije možda definiraju neki segmenti tog dobra. To je trajalo unazad nekoliko godina i svi smo sudjelovali i lokalna zajednica je bila vrlo aktivna. To je uistinu po meni jedna od značajnijih suradnji Hrvatske i Bosne i Hercegovine na području upravo zaštite nematerijalne kulturne baštine. To je ujedno i četvrta nominacija iz Bosne i Hercegovine koja će biti upisana na UNESCO-vu reprezentativnu listu nematerijalne baštine, a i prva nominacija iz Bosne i Hercegovine u kojoj sudjeluju sva tri naroda. Prvo na temelju jedne takve posebne i jedinstvene nematerijalne baštine, mislim da se može raditi na razvoju tog područja, ali i na tim budućim dugoročnim projektima koji onda uključuju, kao što sam rekla, i razvoj turizma, i edukaciju, dokumentiranje, istraživanje, promociju i tu međunarodnu suradnju. Koliko puta godišnje se sastaje komisija? Jednom je to godišnje. UNESCO je sada eto malo smanjio i broj tih prijava koliko mogu oni to i obraditi administrativno, ali eto sve ovisi i o toj motivaciji, kao što kažem, onih nositelja čija je baština. Tko želi uistinu da se njegova tradicija prepozna na toj svjetskoj razini, može se javiti velim nadležnim tijelima i na taj način pokrenuti cijelu proceduru. Draga Mirela, hvala vam od srca na ovom razgovoru. Još jednom vas pozdravljam u ime svih slušatelja Radio Postaje Mir Međugorje i svoje osobno. Hvala vam puno na pozivu i srdačan pozdrav svima. Povod večerašnjoj emisiji upravo je spomenuta sjednica UNESCO-ve komisije na kojoj će biti odlučeno koji novi elementi kulturne nematerijalne baštine ulaze na svjetski popis zaštićene baštine. Nadamo se kako će listu zaštićene nematerijalne baštine čovječanstva od idućeg tjedna krasiti i običaj kupreške kosidbe.
Kuprešacima želimo svu sreću i svijetlu budućnost ovog običaja, ali i cijelog lijepog Kupresa. Na samom kraju emisije čuti ćemo još jedan tradicijski napjev po izboru naše gošće. Napjev O propeti pouče moj sa otoka Hvara dio je napjeva koji se pjevaju za vrijeme procesije za križem na Veliki petak. Izvede ga faroški kantaduri. Još jednom se zahvaljujem našoj večerašnjoj gošći, docentici, doktorici znanosti Mireli Hrovatin, višoj stručnoj savjetnici u Ministarstvu kulture i medija Republike Hrvatske i vanjskoj suradnici Hrvatskog katoličkog sveučilišta u Zagrebu, koja nam je na jedan jako lijep način osvijetlila ovu često kompliciranu temu. Večerašnju emisiju tonski je realizirao Mario Komadina, ja sam Vedran Vidović, urednik i voditelj emisije. Mir vam i dobro.